Sljedeći tjedan promjena u radu gradskog vijeća, sjednica umjesto u popodnevnim u jutarnjim satima. Donosimo reakcije vijećnika. Provjerili smo koje su restrikcije i što se radi u Dubrovniku po pitanju štetnih utjecaja kruzera na okoliš. Vanjske klime uskoro bi se mogle ukloniti iz povijesne jezgre grada. Poštovani gledatelji, pratite Dnevnik Dubrovačke televizije. Od sljedećeg tjedna promjene u radu gradskog vijeća. Umjesto popodne sjednica će se održati u jutarnjim satima. Kako su to prihvatili gradski vijećnici, zna Nikša Sentić. Novi zakon o lokalnoj samoupravi omogućuje promjene. Između ostalog da predsjednik gradskog vijeća promijeni održavanje satnice. Nekad poslije danesu pošaljemo krivu poruku i onda naravno to se plasira u javnost da smo neozbiljni, pa smo evo, odlučio sam da sjednica počne u 11 sati ujutro kako bi se za normalno ono što bi rekli u nas zaviđela završilo. Potrebica za navedenu promjenu nije dobio prigovor od vijećnika te smatra kako su oni zadovoljni odlučenim bez obzira što će morati uzeti slobodan neplaćeni dan. Mislim da je to minimum što netko tko se bavi javnim poslom može doprinijeti. Mi smo svi dragovoljno se kandidirali da pomognemo našem gradu i da donosimo kvalitetne odluke. Pitali smo dvojicu vijećnika, odgovara li im ova promjena. Novi vijećnik SDP-a nije baš oduševljen. Ja nisam pobornik takve odluke jer će se ljudi kroz maratonske takve sjednice umoriti, neće moći kvalitetno sudjelovati u raspravama ni doprinositi radu vijeća. Ljubo Nikolić također smatra kako bi se smanjenjem broja točaka povećala kvaliteta. I time bi se rasprava bila fokusiranija i vijećnici bi bili bolje pripremljeni. Ali ovako manji broj vijećnika sudjeluje u raspravama i onda su zaključci koje se donose, osim ako nisu naprijed doneseni i već nije sve odlučeno, onda su same rasprave bespredmetne. Na sljedećem gradskom vijeću raspravlja će se o novih 40 točaka, a pretpostavlja se kako će biti maratonska. Krajem prošlog tjedna završeni su radovi na sanaciji u uređenju ulice doktora Ante Šercera. U obilasku je bio i dubrovački gradonačelnik. Investicija vrijedna nešto manje od 2 milijuna kuna obuhvatila je sanaciju i uređenje kolničkog zastora, postavljanje nogostupa i uređenje parkirališta. Osigurano je još dodatni broj parking mjesta jer znamo da je u ovoj ulici potreba za većim brojem parking mjesta, posebno u vrijeme održavanja Svete mise. Dakle, sad imamo jedan i drugi i treći element, a sve kako bi navedena ulica uredno funkcionirala. Znamo da se tu nalazi Opća bolnica Dubrovnik, da se nalazi Zavod za hitnu medicinu. Iznimno važno je da je komunikacija brza i protočna. Ulica doktora Ante Šercera presvučena je s dva sloja asfalta. Preko 2500 kvadrata asfalta, preko 800 kvadrata nogostupa, travne rešetke, ocrtane 12 parkirnih mjesta više nego prije, uz jednu napomenu da ćemo još par mjesta staviti. Hortikulturalno uređenje će doći ovih dana. Ovim radovima završena je sanacija na užem dijelu grada. Nastavljamo dalje van grada, kao što smo i rekli, terminski. Pred nama je posao prema Osojniku, pred nama je posao Petrovog sela Mokošice, kao i ostale ulice na području van grada Dubrovnika. Dakle, sada za sezonu više nećemo raditi u samom gradu. Temeljitu obnovu gradskih prometnica koja se provodi u sklopu programa redovnog i investicijskog održavanja izvodi Upravni odjel za promet grada Dubrovnika. Zbog ispuštanja štetnih čestica mnoge su zemlje uvele kruzerima restrikcije, pa smo provjerili kakve situacije u Dubrovniku na početku još jedne turističke sezone. Turizam proizvodi stakleničke plinove, a Dubrovniku kao mediteranskom gradu gravitira veliki broj kruzera. Do 2013. prema mjernim podacima vrijednosti taloga sumpornog sulfata bile su 6 puta više od dozvoljenih. Dobra vijest je da od 2014. su te vrijednosti unutar dozvoljenih granica, a broj brodova, ticanja brodova u luci Gružje je ostao isti, otprilike oko 500. Tako da mi smo zaključili da je do ovog smanjenja došlo radi ulaska Hrvatske u Europsku uniju i općenito tih prilagodbi direktivama europskim, a cilj je na razini cijele Europe smanjiti udio sumpora u brodskim gorivima. Problem zagađenja kruzerima, kao i uredbe, svaka zemlja može donositi po vlastitim potrebama. A koja su dugoročna rješenja u Dubrovniku, rekao nam je direktor Lučke uprave.
Ono što još mi kao Luka radimo i svjesni te činjenice da postoje ti negativni učinci, to je da smo uveli sami neka svoja mjerila i mjerna mjesta u samoj luci i nabavili smo neku tehnologiju i tako da zadnjih godinu i pol dana pratimo i kvalitetu zraka u luci i sa tim rezultatima ćemo isto tako kroz neko buduće vrijeme izaći vanka u javnost. Ono čemu se teži je da brodovi svoje hladne pogone dok su u lukama ne održavaju na način kao do sada. Ono što bi mogli i trebali napraviti to je, dakle, u prvom redu kontrola tih kompanija na način da poštivaju sve odredbe koje su i obavezne, a drugo je smanjivanje na minimalan mogući način rada brodova u samim lukama. Dakle, tendencija bi bila da se alternativnim pogonima potpuno isključe brodski motori. Neke zemlje započele su i sa sustavom kompenzacija u prodajnim turističkim aranžmanima, čime zagađenje nadomještaju ulaganjem novca u mnoga dugoročna energetska rješenja. Vanjske jedinice Klima uskoro bi se mogle maknuti iz ulica povijesne gradske jezgre. Izrada studije centralnog sustava grijanja i hlađenja predstavljena je danas u prostorima Velike vijećnice grada Dubrovnika. Svake godine sve više vanjskih klima u uličicama gradske jezgre koje uzrokuju niz problema, alternativa je more. Idejno rješenje je da se ide na centralni sustav grijanja i hlađenja na mediji koji je morska voda. Takav sustav već postoji u Dubrovniku, dakle datira iz 80-ih godina, međutim on je dotrajao, star, danas postoje puno novi, bolji, sofisticiraniji načini koji bi mogli zamijeniti taj stari, ali ne samo to, nego bi se mogli prstenast oko grada na lokacijama koje dozvole konzervatori postaviti dizalice topline koje bi onda na taj isti način mogli opsluživati cijeli grad i na taj način pomoći građanima da imaju viši komfor. Izradu studije potaknulo je izvješće misije UNESCO-a. Tim svjesni smo tih problema koje ti klima uređaji nose u estetskom i svakom drugom smislu, tako da ovaj projekt smatramo jednim važnim pokušajem da se taj problem riješi i nadamo se, evo, ovo je sada prva prezentacija, pa se nadamo da će on uspješno dalje ponuditi neka rješenja koja će biti prihvatljiva svakako iz konzervatorske strane. Ovo je prvi korak, a realizacija ovisi i o novčanim sredstvima. To su projekti koji su dugoročni, to su projekti koji iziskuju jako puno sredstava. Predviđamo da bi projekt, ukoliko bi dobio zeleno svjetlo već uskoro, trajao 5 do 10 godina. Međutim, zbog velikih financijskih izdataka koji su potrebni, nužno je tražiti sredstva iz EU fondova. Ovo nije gotov projekt, već idejno rješenje, a sljedeći korak je studija izvodljivosti. Europarlamentarka Dubravka Šuica 1. lipnja u Dubrovniku organizira konferenciju na temu Jača šengenska zona. Više detalja u informativnom bloku vijesti. U organizaciji voditeljice Hrvatske Europske pučke stranke HDZ-ove delegacije u Europskom parlamentu i potpredsjednice Odbora za vanjske poslove u Europskom parlamentu Dubravke Šuice, u Dubrovniku će se 1. lipnja održati konferencija Jača šengenska zona, Schengen kao jamstvo sigurnosti europskih građana. Na konferenciji se očekuje sudjelovanje vodećih europskih stručnjaka koji će iznijeti svoja iskustva o šengenskom prostoru i izazovima pred Europskom unijom s naglaskom na Hrvatsku kao državu s najduljom vanjskom granicom Europske unije. U organizaciji općine Ston i u sklopu projekta Povijest na zrnu soli financiranom iz operativnog programa Konkurentnost i kohezija 2014-2020 u tvrđavi Kaštija u Stonu u utorak 29. svibnja održat će se javna tribina Zalog povijesti za budućnost, važnost očuvanja kulturne baštine i njenih potencijala za gospodarski razvoj. Kao partneri ovog projekta sudjeluju turistička zajednica općine Ston, Društvo prijatelja Dubrovačke starine, Regionalna razvojna agencija Dunea, Župa Svetog Vlaha Ston i ostali. Iz dispečerskog centra Elektrojug javljaju kako će sutra 24. svibnja od 8 do 17 sati zbog neophodnih radova na niskonaponskoj mreži dolaziti do povremenih prekida napajanja električnom energijom potrošača Prožurskog porta Izlaz Zapad. Ne propustite sutra na programu Dubrovačke televizije od 20 sati pogledati emisiju 1 na 1 urednice i voditeljice Danijele Demarin Hasanović. Gost emisije je Ivica Smoljko. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri.
Hrvatska se do 2023. treba uskladiti s regulativama Europske unije o pravilnom odlaganju otpada. Kakva je situacija u Dubrovniku, donosimo u prilogu. Krajnje je vrijeme da se steknu nove navike i nauči da nije sav otpad smeće. Ne mora sve završiti na odlagalištu. U otpadu postoje jako korisne, iskoristive sirovine koje se mogu reciklirati i upotrebljavati po nekoliko puta. Spremnici puni miješanog otpada čest su prizor, ali ipak se dio građana drži pravila. Razvaja. Malo se to inače radi. U mene recimo u susjedstvu isto. Jeste kad bili u reciklažnom dvorištu tamo u dvoje? Nisam nikad. Jesmo, mi to imamo i na radnom mjestu. Takav mi je posao, pa moramo se držati toga. Ja sam skoro u svakom svom nekakvom medijskom istupu pohvalio ljude koji su savjesni, koji odvajaju otpad i zahvaljujem se na tome i apelirao na one koji ne odvajaju da to krenu raditi. Po kuloarima se priča da sav prikupljeni otpad na kraju završi na istom mjestu. Ne znam razlog zašto su takve glasine kruže po gradu Dubrovniku. Mi imamo konkretne čvrste podatke, prateće listove dovlaštenih oporabiteljima kojima predavamo različite vrste odvojeno prikupljenog otpada na daljnju obradu i to je u jednu ruku i potvrda da smo ispoštovali zakonsku regulativu i da taj cijeli odvojeno prikupljeni otpad ne završava na jednom mjestu, odnosno na gradu. Iz Čistoće pozivaju građane da odvajaju otpad kako bi do 2023. dostigli 60% odvojeno prikupljenog otpada, za razliku od prošlogodišnjih nešto više od 13%. Župan Nikola Dobroslavić danas je potpisao ugovor s 5 udruga koje pružaju uslugu pomoći u kući i starim osobama na području Dubrovačko-neretvanske županije. U Palači Ranjina jutros je potpisan ugovor između županije i 5 udruga koje se brinu za starije i nemoćne. Dodijeljeno je ukupno 325.000 kuna. Mi radimo već 10 godina, pružamo usluge, što je jako važno da se usluga dovede korisniku u njegov dom. To je daleko kvalitetnije nego izmještati korisnike iz njihovih domova u druge društvene domove. U županiji je velik broj korisnika usluga ovih udruga, a sredstva su dodijeljena onima iz Dubrovnika, Ploča, Lastova, Metkovića te predjela Zažablje i Kule Norinske. Osim toga, posebna sredstva u visini od 80.000 kuna dodijeljena su udruzi za djecu s posebnim potrebama Dva Skalina. Dakle, želimo da se i oni osjećaju sigurno i da se imaju na koga osloniti. Mislim da je to naš dug prema njima i tako se ponašamo iz godine u godinu, pa evo tako i ove godine to radimo. U trećoj utakmici finalne serije doigravanja prvenstva Hrvatske, vaterpolisti Juga pobijedili su Zagrebačku Mladost rezultatom 12:10. Više u prilogu. Mladost je pružila jako dobru igru, iako je Jug puno odlučnije ušao u samu utakmicu za razliku od one odigrane i izgubljene u Zagrebu. Nismo svaki put najbolje reagirali, nemamo onu tečnost i pogotovo kontranapad kao što smo imali. Obrana nam je u prvom dijelu bila dobra, poslije je počela curiti. Kobešak će reći kako je napadački bilo bolje, no u posljednjoj četvrtini uslijedilo je opuštanje koje je gostujuća ekipa iskoristila, što je i upozorenje pred novu, možda i odlučujuću utakmicu. Sigurno nas čeka jedna izuzetno teška utakmica u Zagrebu. Ne bi bilo iznenađenje da ovo ide sve do 5. utakmice. Kvalitetno otvaranje i rezultatsku prednost u prve 3/4, kao i kontroliranu igru, potvrdio je i izvrsni Marko Bijač, dodajući kako je pred kraju slijedilo bespotrebno opuštanje. Sigurno da nam neće biti lako. Mladost je još jednom pokazala da je iznimno agresivna i opasna ekipa. Eto, analizirat ćemo ih još malo i ja se nadam ostvari dobar rezultat u Zagrebu. Teške utakmice poput ove izvrsna su priprema za Final 8. Mislim da možemo popraviti neke stvari i biti psihološki jaki, ne nikako bahati, nego željni pobjede i eto, s time se pripremiti za Final 8. Četvrta utakmica finalne serije igra se 30. svibnja u Zagrebu. I s ovim smo došli do kraja još jednog dnevnika Dubrovačke televizije. Želimo vam ugodan nastavak večeri.